Jedan kratak poruku danas povodom Dana Statuta Istarske županije. Danas sam govorio, sam možda maknuo vašu neko ples sa zvijezdama dok sam govorio. Sad sam morao to napraviti. Sve sam rekao s govornice. Možda vaš stav o dokapitalizaciji HEP-a državnim novcem, kako gledate na to? Pa to je državna firma. Mislim, HEP je ušao u ogromne gubitke od preko milijardu eura zbog ovog instrukcije koju su dobili da građanima prodaju energiju jeftinije i treba ih nekako sanirati, pa nema inače će propast, ne. Dakle, uvijek se na kraju računi moraju platiti. Nema besplatnog ručka. Tak je, uvijek na kraju ispadne da nema besplatnog ručka, ne.